Dobrodošli na potpisivanje novog ugovora o javnoj usluzi prijevoza na području Zagrebačke županije. Evo, ja mogu reći da sam izuzetno ponosan što je Zagrebačka županija u prosincu 2021. godine potpisala kao prva u Republici Hrvatskoj sporazum sa prijevoznicima i tako onda vršila uslugu javnog prijevoza na prostoru Zagrebačke županije. Ugovor je potpisan na iznos od 12 milijuna eura. Time smo ko županija, odnosno naši stanovnici, dobili veći broj linija, veći broj polazaka, međusobnu bolju povezanost između međužupanijskim linijama, ali i vlakom. Tako da smo dobili jednu značajniju kvalitetu, posebno za ruralna područja, a na kraju platili manje iznose nego je to bilo prije. Nadam se da onda i vaša kvaliteta bude takva da naši stanovnici će biti zadovoljni i da ćemo evo i dalje u tom obavljanju javnog prijevoza na prostoru Zagrebačke županije biti zadovoljni. Ovaj ugovor sedmogodišnji bit će do 30. travnja 31. godine. Mislim da je to temeljni i ugovor koji je, odnosno ugovor sa ministarstvom, koji će onda biti podloga za potpisivanje okvirnog sporazuma, a i temeljni godišnjeg ugovora koji prvi potpisujemo sa našim prijevoznicima. Zajednici ponuditelja, ja ću vam nabrojiti koji su ponuditelji: Autoturist Samobor, Samoborček, Samobora, Malux Promet, Ivček, Meštrović i Čamatas Promet. Na početku, puno hvala županu, puno hvala njegovim kolegama, hvala Ministarstvu prometa, našem resornom ministarstvu i hvala Vladi Republike Hrvatske. Mislim sam početi sa ono dva puta prvi. Znači, županija Zagrebačka je u principu dva puta prva. Tamo 2022. godine, kad smo svi pričali o javnoj usluzi, kad smo znali da kasnimo, jer to je bilo 2019. županija Zagrebačka je prva krenula u provođenje projekta i ugovora. Znači, taj prvi ugovor, župan je rekao kad je potpisan, znači, je bio kao izvanredna mjera. Jer u tom trenutku je javni linijski prijevoz bio na koljenima i postojali su vrlo opravdani razlozi da se taj prijevoz kompletno ukine. Dokaz da je ovo dobra mjera, da je ovo dobar ugovor, je to što se ove dvije godine pokazalo da su stanovnici županije ipak dobili kvalitetniji, učestaliji prijevoz i da svi mogu obavljati svoje neke potrebe u centrima županijskim, do sad nije bilo prijevoza. Krvo je nešto. Evo, hvala svim potpisnicima, a sada je vrijeme za zajedničku fotografiju. Može smiješati pogled ovdje. Super, što? Sad ćeš malo.